a opet smo ostali u svijetu glazbe i to one, što bi rekli Liga petica, krema glazbe Rita Ora u Zadru, među 10 najutjecajnijih ili najslušanijih, gledanijih pjevača u svijetu. U nastup njen u Zadru generirao je dug za grad Zadar, turističku zajednicu za sada, dakle u prvom koraku 720.000 kuna i to gradskog, dakle javnog novca. To je još jedan od paradoksa s kojima se susrećemo, jer zapravo ispada da turističke zajednice same po sebi znači su financirane novcem poreznih obveznika svih nas. Zbog čega bi bilo normalno da netko dovodi Ritu Oru za 3 milijuna kuna. Mislim da je njen honorar je bio 200.000 eura plus 60.000 eura PDV plus još otprilike 150.000 eura za organizacijske potrebe. Znači otprilike 3 milijuna kuna ili što ispada nekih 50.000 kuna po minuti 60-minutnog nastupa na playback. Zbog čega bi sad to bilo prihvatljivo? Znači kad hrvatski porezni obveznici gube novac na nekom takvom izvođaču i takvom koncertu, a s druge strane je problem kad neki Hrvat privatno organizira koncert u Zagrebu bez potpore grada, ministarstva ili bilo čega i tu može zaraditi ili izgubiti novac. I to svoj novac. I to svoj novac. Privatna inicijativa je ta koja zapravo treba određivati šta neko želi raditi. Naravno da oni kao takvi privatni organizatori se puno... Ali dobro, tko je mogu uzeti na sebe ovakve uvjete organizacije? Dakle, evo, samo ću to uzeti u obzir da unutar mjesec i pol ili 2 dana samo to je prekratko vrijeme za oglašavanje tako velikoga događaja. Naravno. Neću sad govoriti turistička sezona, možda je čak i to trebao biti mama za publiku jer dosta turista upravo iz svih krajeva svijeta ili Europe slušaju Ritu Oru pa je mogu na licu mjesta u Zadru pogledati i poslušati. Gubici su vjerojatno puno veći zato što i dio novca koji je koji je prikupljen kao zapravo kao dohodak je generiran iz javnog novca. Znači, gubitak je vjerojatno puno veći, ali radi se o tome da se radi o nekoj površinskoj šminki kojom zapravo lokalni dužnosnici pokušavaju reklamirati svoju destinaciju. Ali preskup je taj make-up. Apsolutno je preskup. Ja se slažem da će neko, ne znam koliki postotak ljudi koji čuje za Ritu Oru u Zadru i vidi nju sa hrvatskom zastavom doći u Zadar iduće godine. Ali to je premali broj ljudi da bi mi pristali a priori na to da se takav koncert organizira za naše novce. Iz grada Zadra iz turističke zajednice su poslali obrazloženje da su ponosni na taj događaj iz razloga što i preko YouTube-a i društvenih mreža preko 15 milijuna mladih diljem svijeta pratili, saznali, vidjeli gdje je Zadar. Da, ja ne bi imao ništa protiv toga da je Ritu Oru bilo tko doveo u Zadar sa privatnim novcima kao što su dolazili prethodnih godina Pet Shop Boys ili Lenny Kravitz ili neki drugi izvođači koji su puno bolji nego Rita Ora, koja je zapravo jedna onako pop starleta koja ima neke rekorde, ali glazbeno je potpuno nezanimljiva. Znači ne ulazim u to da li nešto pomaže turističkoj destinaciji ili ne. Samo je problem kako se to radi. Privatni organizator će uvijek znati puno više i puno bolje šta se može dogoditi. Slažete li se vi da bi Zadrani manje izgubili, pa ne izgubili, nego je pitanje koliko bi dobili da su evo pozvali u to isto vrijeme na 50 minuta Grdovića i Mišu Kovača? Vjerojatno bi zaradili puno više, barem zbog one činjenice da tinežerska publika ne konzumira alkohol, pa su šankovi vjerojatno bili prazni, dok bi na Mišu Kovaču i Grdoviću bili puno veći bi bio utržak na šankovima. Ja sam i sam, kad sam i pisao o tome i govorio na televizijama, rekao da bi zapravo bilo puno bolje da su pozvali 5 domaćih izvođača koji bi platili svakog iz tih novaca, imali puno veći utržak od prihoda sa samog koncerta. Ali velim, to je znači stvar organizacije koja kad je privatna, onda organizator itekako dobro promišlja šta mu se sve može dogoditi u tim stepenicama organizacija. To smo se nagledali i u Zagrebu i svugdje, i u Splitu i u Zadru na tim koncertima kako to ide. Prema tome velim, kad je javni novac u pitanju, onda je situacija za organizatore puno lakša, ali zapravo rade na jedan način koji će kasnije bilo ko refinancirati ili grad ili ministarstvo ili ne znam ko, a to je drugačija situacija.